Lanterne voli i nebo i more, kiše i vjetrovi, mirnoća i tišina, ali prava ljubav odvodi ih u Europu. A ljubav je počela davno još u dječačkom životu okruženom morem. Rodila se iz mog života, jednostavno pokojni otac je bio svetioničar, krenulo je iza neke ljubavi prema tom vlastitom životu. Kasnije tata je nažalost iznenada umro i moja ideja je bila da se ovaj projekt na neki način oplodi u jednu knjigu, što smo uspjeli nas nekolicina ekipe udruženi u udrugu Lux Mediterraneum, gdje smo krenuli s tim da obiđemo prvo sve svjetionike. To je trajalo jedno vrijeme, 3 godine. 3 godine rada i truda u plovidbi Jadranom, nekad lakše, nekad teško, nekad još teže. Ali ljubav prema lanternama vodila je kormilo broda. 2013. smo počeli, onda smo, nakon što smo sve završili, sve te materijale arhivirali i evo, ja sam izdao tu knjigu koja je prošle godine ugledala svjetlo dana, danas već prvo izdanje razgravljeno. Igor Gojić priprema dokumentarac. 200 godina obilježavamo od paljenja prvog svjetionika na Savudriji, gdje je austrijski car Franjo I upravo osobno došao da bi prisustvovao tom događaju. Koliko je to važno govori činjenica da je bivša država Austro-Ugarska izgradila mrežu svjetionika. Danas ih je ostalo 48. Bilo je u planu da se napravi 100, ali je napravljeno nekih 65 lanterni. Nakon knjige koja je imala odličan odjek, projekt kreće na put u Europu. Pred premijeru filma čekaju u Beču. Hrvatska, ako govorimo o visokim institucijama, nije, a Europa je prepoznala ovaj projekt. Iz Europske unije dobili smo poziv od 5 eurozastupnika različitih političkih boja i struktura, što mi je posebno fascinantno da su se ujedinili u potpori legendama svjetla. To me ugodno iznenadilo, nismo dobili samo poziv na sastanak, nego moje fotografije koje su u knjizi tada će doživjeti najveću izložbu koju sam ja imao u životu i jedno predavanje o cijelom ovom projektu udruge Lux Mediterraneum, što smo radili, što je tu zapravo u knjizi i u filmu. I evo, ekskluzivno možemo kazati kako će se dogoditi i predpremijera Igorovog dokumentarnog filma Legends of the Light. Trenutno ja dnevno sidim po nekih 12, 13, 14 sati, zavisi kako kada, i to je najčešće u nekim noćnim terminima. Samo izjava imamo 26 sati i onda sam to uspio nekako skratiti, odnosno izrezati samo ono najkorisnije i onda sam dobio 9 sati toga. A film bi trebao trajati nekih sati 25. I sad još treba i naratora ubaciti i tako. Mislim, to je više manje sve gotovo, imamo sve dio poslagano, sad je taj pimplavi dio. Film je pri kraju, pripreme na put prema Beču i Europi u tijeku, a dojmovi i planovi neprekidno naviru. Obišli smo svih 48, s time da se nismo zaustavljali na svih 48, jer samo su neki nam bili zapravo... Neki nam nisu bili toliko interesantni, a najinteresantniji su nam zapravo bili ovi sa posadom. Mi smo tako nekako pokušavali gađati to nevrijeme, s time da tu smo morali nekako balansirati između onoga što možemo ploviti i što ne možemo, naravno, jer opet moramo nešto snimiti. Ja još moram za kraj kazati kako cijeli ovaj projekt guramo i kroz naš sljedeći koji se nadovezao, a to je web stranica, odnosno web portal Morski.hr, gdje sve ovo vezano uz obilježavanje 200 godina svjetionika kroz neke priče koje smo tamo ili ispričali u knjizi, dokumentarcu, ili možda neke nismo stigli ispričati, tamo ćemo ih spomenuti. Milje i milje plovidbe i filma, čitanog i fotomaterijala i ono najbitnije poručuju, duša je puna, vrijedilo je. Za kraj preostao je još samo srdačan pozdrav i naša krilatica: čuvajte more, volite more, gledajte more.